Podstanari u Teheranu, ali vlasnici nekretnina u Istanbulu. Rahim je iranski inženjer koji se odlučio na kupovinu nekretnine u Turskoj. Privukle su ga, kaže, pogodnosti investiranja u toj zemlji. U Iranu ne postoji dobar smještaj za srednju klasu po povoljnoj cijeni. Da ne spominjem dodatne usluge. Stoga sam odlučio kupiti nekretninu u Istanbulu. Iranci se svakodnevno susreću s marketinškim i promotivnim materijalom o kupovini nekretnina u Turskoj, iza čega stoji infrastruktura u ekonomiji i turizmu. Dodatne usluge gotovo je nemoguće naći u Iranu, dok su ih turski oglasi prepuni. Cijena stana u Teheranu nekoliko puta je veća od one u Istanbulu. Za kupovinu nekretnine Iranci dobijaju i boravišnu vizu, koja im omogućava pronalazak posla, a onima sa dubljim džepom otvorena su vrata i za stjecanje turskog državljanstva, što će im olakšati putovanje u brojne države svijeta. Pojedini iranski parlamentarci osudili su sve veću zainteresiranost Iranaca da posjeduju nekretnine u Turskoj. Samo u protekle dvije godine Iranci su potrošili na nekretnine u Turskoj gotovo 7 milijardi dolara, što je prema mišljenju iranskih parlamentaraca izvlačenje kapitala iz zemlje. Interesovanje Iranaca za kupovanje nekretnina u Turskoj i preseljenje u tu državu u protekle dvije godine se udvostručilo. 75% odnosi se na nekretnine u Istanbulu, a ostatak na nekretnine u Antaliji i Izmiru. Kako bi spriječila odseljavanje i izvlačenje novca, iranska vlada obećala je borbu protiv visokih cijena nekretnina u zemlji, gradnjom 4 miliona stambenih jedinica u naredne 4 godine. Tu su i poticaji za mlade bračne parove za kupovanje nekretnina u Iranu. Plan je i ograničiti marketinšku kampanju turskih kompanija. Irancima ne savjetujemo da nastave s ulaganjima u turske nekretnine jer tržište nije sigurno, s obzirom na pad vrijednosti turske nacionalne valute. Pomalo je iznenađujuće da za vrijednost jedne nekretnine ovdje u Teheranu, u Istanbulu možete kupiti tri. I tako su iranski investitori između dvije opcije, potencijalnih rizika od kupovine nekretnine u Turskoj i nepostojanja sigurnog investicijskog okruženja u Iranu. Omar Hawash, Al Jazeera, Teheran.